na mjestu Smok, pazite, kojim se ponosimo, u vrelu Bosne. I nema Osmana Delića da čuje ovo što sada govorim, a da je ovdje, rekao bi mu u lice nešto sasvim drugo, ali nije pristojno nekome govoriti koji nije prisutan. Ovo mjesto ovdje je svetinja za Bosnu, a i sunčanu Hercegovinu čiju Neretvu hoće da poravnaju vranama. I ovdje se nisu okupili samo zaštitari životinja, nego i ekolozi i mnogi ljudi koji žele uljuditi neke stvari i sačuvati ovo što do sada nije urdisano. A očito je da su nam se govnari poslali odozgo sa vrha Bjelašnice pravijeći čitav grad za svoje guzove, da mi sad ne možemo popiti čašu vode na izvoru vrela Bosne, plemenite salmonidne vode. Sarajevo opkoljeno salmonidnim vodama. Jedinstven je takav grad u svijetu. Mi se nalazimo na prvom Humanimal festivalu. Festivalu vegetarijanstva, prava životinja, zaštite životinja, ekologije, odnosno zaštite okoliša. Ovaj festival je trebao da sadržava 10 kutaka, međutim zbog nevremena koje nas prati još od sinoć imamo samo 3 kutka, u jednom kutku čak imamo 6 kutaka. Država je ovo nebo koje je sad, koje nam daruje kišu. Ova šuma koja nam omogućuje da živi, da dišemo zrak, ovo što je ova vjeverica što je bila ovdje, ova zemlja koja nas hrani. To je država koju moramo sačuvati.